Bog ljudi, pozdrav svima. Dobrodošli u još jedan live stream na Facebooku. Tema za danas jest vjera. Vjerujte u ono što vjerujete. Većina ljudi vjeruje u ono što vjeruje dok je lako, dok je jednostavno, dok nema izazova, dok sve se čini da ide po planu, dok je sve dobro. Većina ljudi na prvu prepreku, na prvi izazov, gubi se vjera. Sumnja dolazi kao crv neki, dolazi u čelo ti uđe. I nije ti dobro, je. I nije ti dobro više. I onda vjera kao drva, to jest kao vatra, dok prestanete dodavati drva na vatru, vatra se gasi, vatra nestaje. Često neki događaji u našem životu gase našu vatru vjere. Šta onda i šta sad? Ništa. Nabavit ćemo nova drva. Nabavite nova drva kako god znate i umijete i bacite na tu vatru vjere. Da se ta vatra vjere rasplamsa i da bude jača nego ikad, ej. Jača nego ikad. Pravi izazov je u tome da vjerujemo uvijek, da vjerujemo većinu vremena, da vjerujemo često, da zažmirimo na trenutne okolnosti. Sad se nešto dogodilo ovdje što meni može pomutiti moju vjeru, gdje ja mogu posumnjati. Ja ću da zažmirim na to i vratim se ovdje u fokus. Zašto ja želim to što želim? To se zapitajte. Zašto? Zbog čega? Iz kojeg razloga? Želite to što želite. Zašto? Zbog čega vjeruješ? Zašto vjerujemo? Zbog čega želiš to? Šta tebi to znači? Preispitajte se. Kada to napravimo, onda lako nađemo nova drva za našu vatru vjere. Kada to napravimo, kada zažmirimo na neke trenutne okolnosti, ja ne kažem da bježimo od problema u neku iluziju, ne, problem je ovdje, on postoji. Ali ja neću sad cijeli svoj fokus staviti na njega. Nego znam da postoji rješenje, staviti ću fokus na rješenje, tako ću jedino i riješiti problem. Jer ako stavim fokus na problem, tu se zablokiram, tu sam gotov, nema više ništa u mojem životu osim toga. A ako stavim fokus na rješenje, onda mogu riješiti taj problem. Tako da, pozivam sve ljude ovdje, sada, danas, da vjeruju, da se sjete svoje zvijezdane moći, da osjete moć zvijezda u sebi. Imate moć zvijezda, zvijezdanu moć. I da vjerujete, i da nikad ne posustanete. Da vjerujete u ono što vjerujete, do kraja, stalno. Ako ja vjerujem nešto, onda ja vjerujem nešto. To što vjerujem, uvijek. Bez obzira na vanjske okolnosti, ne može me ništa da me poljulja, dosta je bilo više. Preispitajte sebe, nađite razloge i motivaciju. Pronađite snagu i moć u sebi da pronađete nova drva za vatru vjere. I vjerujte u to što vjerujete do kraja, 100%. Stojite iza toga u što vjerujete. Ako ste odlučili, ako sam ja odlučio, ja ću u ovo sad vjerovati. To je moja odluka, to je konačno. Vi to možete. Ja znam da vi to možete. Ali prava magija nastaje kada i sami se sjetite da vi to možete. Hvala svima i vidimo se. Pozdrav!